Prethodnu godinu u Teočaku obilježilo je usvajanje prostornog plana za period od 2016. do 2036. godine. Ovaj dokument značajan je za samo funkcionisanje ove općine, ističe načelnik Teočaka Tajb Muminović. Ujedno je to bila i zakonska obaveza, a plan se između ostaloga odnosi na centar ove općine, te na jezero Snježnica. Cilj je za ova područja izraditi i regulacione planove, navodi načelnik Muminović. Prostorni plan je osnovni dokument koji svaka općina mora imati. Znači, vi bez prostornog plana ne možete nikakve druge planove raditi, znači od regulacijnih, urbanističkih i svega dalje. Bitna je stvar da smo definisali prostor, da smo definisali namjenu prostora, šta je to poljoprivredno zemljište, šta je to građevinsko zemljište, šta je to nekako u perspektivi industrijsko zemljište, da ne bi kasnije morali pojedinačno sve lokacije raditi i definisali smo ono znači u kojem dijelu se šta može dešavati i može odvijati. U prošloj godini okončan je i projekt rekonstrukcije zgrade općine. Time je uređen i centar za pružanje usluga građanima. To je dovelo i do veće efikasnosti rada općinskih službenika. Na jednom mjestu imamo 6 referata u tom centru, da građan općine Teočak bilo koji referat ne mora da ulazi u zgradu, da evo, ko ne zna traže ko je u nekoj kancelariji. Ovako nam je sve na jednom mjestu, znači od vađenja rodnog lista, katastra, boračko-invalidske zaštite, poljoprivrede, izbjegla rasna lica, pisarnica, blagajna, sve nam je tu, znači bukvalno možete više stvari odjednom obaviti na jednom mjestu. Manje gužve, manje lutanja i puno brže i puno efikasnije. U Teočaku je u toku i izgradnja sportske dvorane. Prethodne godine osiguran je i parking prostor od 80 mjesta uz ovu dvoranu. Vrijednost ovoga projekta je oko 350.000 maraka. U ovome dijelu uređena je i ulična rasvjeta.